Značenje riječi Vladimir Nazor. Bojati se nemoj riječi. Tko bi znao značenja koliko svaka od njih krije? Ne slušaje uhom ono koji prijeno nas majka rodi, lik joj i duh dao. Rječnik. Al riječ nije leptir što je pao zoologu kakvom u mrežu, pa dvije probole ga igle, e da raspet gnije uvijek jednak, on što živ sveć drugčije sjao. Ta je knjiga groblje sjena naših riječi, što smo njima mogli ipak nešto reći. Unučad će pozna da se jednom čude. Bojati se nemoj riječi, pa ćeš dati samim dušu, pa ćeš stoper onda znati da ih kao sjeme bacaš među ljude.